Srbija sama sebi rada probleme, ne zbog Rusije. To za mene nije bio kriterij. Mada se vremenom postoje. Ali oni rade stvari prema Hrvatskoj, koji bi susjedna država, koji ne bi smjela raditi. Jer kao što je rekao neki dan jedan od Vučićevih trbuhozboraca, reagirajući na neku moju izjavu umjesto Vučića, dakle to je Vučića, to su Vučićeve riječi i to je njegov riječnik koji koriste u Srbiji, ali za van ima filtre. Jedan od tih filtera rekao da oni i tako ne žele u Europsku uniju koju odlučuje Ustaša. To je rekao. Da li da krećemo ili da ne krećemo, mislim, da recite više. Hrvatska svakako odlučuje, Ustaše ne. Jer ovdje nema Ustaša, ali s takvim ljudima ne možete na njima razvojati. Tako da sami si rade probleme i sami su kolektivno u političkom smislu kao zajednica u onom stanju od kojeg je uvijek strijepio Adenauer za njemačku naciju. A to je na rubu nervnog sloma u političkom smislu. Jer zadnjih 20 godina srpske politike i prebivanja je rub nervnog sloma. Ne žene da je rubu nervnog sloma. Nacija, politička nacija na rubu nervnog sloma. Velika, nadprosječna količina talentiranih, kreativnih i zanimljivih ljudi, Srbija tog ima možda više nego itko. I katastrofalan političko-pravički sustav. Prema tome, kako očekuješ da ti pomogne netko ko me kažeš da ustaš? I to zato što je doveo u pitanje tvoje pravo da dijeliš pravdu u cijeloj regiji nekakvim univerzalnim zakonom, kaznenim zakonom kojim 30 godina nakon rata tražiš ljude koji su naravno ni navodno odgovorni za pogibiju nekoliko civila u Bosni i Hercegovini, ne u Srbiji. Dakle, i bez Rusije, Srbi imaju, Srbija ima ogromno